I ove se godine traži ulaznica više za Orašara u izvedbi ukrajinskog klasičnog baleta. Organizatori su za nedjelju poslijepodne dodali još jednu, treću izvedbu, ali ta je već gotovo rasprodana. Priča o djevojčici koja je pod okićenim borom pronašla neobičan dar i otplovila u svijet mašte, iz godine u godinu topi srca i uvodi sve nas u ono pravo blagdansko raspoloženje. Bezvremenska priča o čarobnom svijetu mašte jedne djevojčice temelji se na djelu Orašar i kralj miševa, a glazba jedno je od najpoznatijih djela Petra Iljića Čajkovskog i ispunila je posebno prilagođenu dvoranu Vatroslava Lisinskog. Pravo je zadovoljstvo plesati ovdje u koncertnoj dvorani. Velika je i mnogo je ljudi, što je uvijek zadovoljstvo za plesača. Plešem ulogu Maše, kako se glavni lik zove u našoj verziji. U drugima se zove Klara. Plešem kralja miševa, glavnog negativca u Orašaru. Prekrasno je ponovno biti u Zagrebu. Naši nastupi ovdje polako već postaju prekrasnom tradicijom. Ukrajinski klasični balet je s Orašarom u Zagrebu gostovao 2019. kada ga je vidjelo više od 8000 ljudi, a dugo očekivana večerašnja izvedba obilježila je obljetnicu velikog prijateljstva Ukrajine i Hrvatske. Mi smo čekali naš ukrajinski klasični balet s Orašarom na pragu Božića. Danas imamo, čini mi se, veliku mogućnost za druženje, za dobar osjećaj i za praznični nastroj. Orašar u koreografiji velikog baletnog majstora Valerija Petrovića Kovtuna osvojio je srca gledatelja i u Varaždinu, a kratku turneju po Hrvatskoj ukrajinski klasični balet završit će gostovanjem u Splitu.